I u dobo istoku dan nezavisnosti obilježen svečanom sjednicom i polaganjem cvijeća na spomen obilježja. Na svečanoj sjednici o provođenju referenduma, priznanju BiH kao suverene države, prijemu Ujedinjene nacije, prigodan referat je pročitala učenica Ženeta Hamzić. Mi ne bismo bili ono što smo danas da smo tada u ime sumnjive sigurnosti izabrali podčinjavanje. Dakle, postoje samo jedan put i naša država je na današnji dan krenula tim putem. Pročitani su nagrađeni literarni radovi učenika osnovnih i srednjih škola kojima je načelnik općine Kemal Bratić uručio nagrade. U Doboistoku su brojne delegacije položile cvijeće na spomen obilježje u Maloj Brjesnici.